našu evanđelju potiče na usrednu molitvu, a Splićani su svoj najvažniji dokument, gradski statut, kojemu slavimo 700. obljetnicu započeli molitvom. Ovo su odredbe komune i ljudi grada Splita, koje sastavi Parceval Ivanov, časni načelnik godine gospodnje 1312. od utjelovljenja gospodinova. Na hvalu i slavu svemogućega Boga i blažene Marije Vazda Djevice, a posebno blaženoga mučenika Dujma i svetoga Staša, zaštitnika ovoga grada, uz čiju obranu i zaštitu grad Split živi u miru i svih ostalih svetaca i svetica Božji. Neka se Božje veličanstvo na njihov zagovor udostoji prosvijetliti razum i dušu ljudima rečenoga grada, da pošteno žive, da drugoga ne vrijeđaju i da svakome stvarno priznaju pravo koje mu pripada, te da se dužna pravica kojom se svijetom općenito upravlja po pravom redu podjednako primjenjuje, te da bi se spomenuti grad Split uvijek uz Božju pomoć stalno mogao sačuvati u miru i spokojstvu. Možda ni ne znate vi Splićani da ove riječi i dan danas stoje u zaglavlju statuta ovoga grada. Kako bi bilo lijepo i dobro kad bi se često spomenuli toga oni kojima je povjerena uprava grada, a i čitave naše domovine. Gospodine Bože, čije ime zazivamo i slavimo, prosvijetli nam um i srce, da Tvoje veličanstvo priznajemo i Tebi hvalu uzdajemo. Zapjevajmo, Isuse Kriste, slava Ti, slava Ti.